Dobar dan. Šta bi danas mogli? Iznenadit ćete se, ali mogli bi jednu igru. A, otkud to da Edin igra igre? Igram, što ne bih igrao? Nikad nisi prestao za igre, naravno, ne igram Super Mario i takve te gluposti. Igram igre od kojih mogu nešto da naučim. Igre su neverovatan izvor informacija, pogotovo neke historijske igre, koje će vam približiti neke teme bolje nego što iko može drugi lično. Zato ja igram igre, uglavnom strateške igre koje mi pokazuju svijet iz nekog perioda. Zato ću vam danas pokazati kako je izgledao svijet prije 2200 godina, svijet Europa tačnije, su tada bili totalno drugačiji nego što su danas, pa stavim tim i Bosna i Hercegovina, pa sam iskoristio ovu igru, Imperator Rome, ili u prevodu Osvajač Rim. Igru koja je smještena negdje 250. godine prije nove ere. Strateška igra, ali ja vam zaista neću sada govoriti kakva je igra, kako se igra i to uopšte nije bitno u današnjem videu. Bitno je da vidimo kako otprilike izgledao svijet toga doba, koje su države tu bile, narodi i šta je na kraju krajeva sa nama samima. Iznenadite se, Bosanaca, Bošnjaka, Srba, Hrvata tada nema. Mi smo u to vrijeme živjeli, evo ovdje, gdje u ovoj igri ne živi niko. To je današnja Južna Poljska i Zapadna Ukrajina, to su Slaveni, tu smo mi. A na današnjem Balkanu, na današnjoj Bosni, su živjeli ljudi koji su se nazivali Iliri. Živjeli su nekoliko plemena, recimo u području gdje ja danas živim, u Zenici, je živio narod, pleme, kako hoćete, koji su sebe zvali Dezidijati. Ovo ovdje bi trebala biti rijeka Bosna, koja teče na sjever do rijeke Save. Možete ovdje vidjeti jedno mjesto koje se zove Bistua Nova. To je ime Zenice u starom vijeku. Imali smo par informacija o tome da je u području današnje Zenice nalazilo se neko mjesto koje se zvalo Bistua Nova. I danas ima jedna ulica koja u Zenici nosi naziv Bistua Nova. Tako da, evo moje Zenice u staroj rimskoj, starorimsko doba. Sarajeva nema, iako su oni iskoristili, stavili su aquasulfare, odnosno aquaes, kako mi znamo da je na Iliđi se zvalo neko rimsko naselje, ali su pogrešili rijeku, stavili su je uz rijeku. Ili sam ja pogriješio? Ja sam pogriješio, pa ovo je Bosna. Ovo je ovdje Bosna, dakle dobro, da to jeste Liđa, ja sam pokazivao na Vrbas. To je dakle, postoji teorija da Bistua Nova zapravo nije Zenica, nego Bugojno. Zato je tu Bistua Nova, da. Okej, sad mi je jasno, malo sam se preračunao, to je onda ovdje rijeka Drina, evo rijeka Drina, ide ovdje, vidite, Okuka, rijeka Sava, onda ovdje dvore dođe Šamac gdje se ulijeva rijeka Bosna. Okej, a onda bi ispalo da je Zenica Stanekli, nikad čuo šta god Stanekli bio. Vidite, ovdje imamo što se tiče obale, Faros, to je Hvar, Korkira, to je Korčula, Isaje, Vis, imamo još neka naselja, Salonija i to je Solon kod Splita. Ima tu još neki Rizon, to je Risan danas u Crnoj Gori i slične stvari. Ovdje su dakle Iliri, evo ovdje imate slike kako bi mi pretpostavljali da oni izgledaju, mada haj ti znaj. I definitivno ova imena nisu i kultura, piše da je helenska kultura tih ljudi, ne. To je ilirska kultura, ne znam otkud im ideja da stavi Helene, to je Grke, to je mala greška, ali dobro, ne može sve biti savršeno. A evo kako izgleda ostatak svijeta, pošto mi nemamo informacija kako izgleda recimo Sjeverna i Južna Amerika, Afrika, Azija u ovo doba. Ono što imamo informacije, oni su stavili u igricu, dakle, Evropa, Sjeverna Afrika, Bliski Istok, malo dole do Istočne Afrike i Indija sa malim dijelom Centralne Azije. Indija razbacana u hiljade država, tu je Maurija, Maurijsko carstvo, ali Indija, nešto mi slabo brinemo o Indiji, pogotovo ova doba,
ovamo današnji Iran malo više brinemo, to je Seleukijsko carstvo, ali se ono brzo raspalo, to je inače Seleukid je bio general Aleksandra Velikog koji je naslijedio dio njegove države, kao što je Antigonid, kao što je ovdje u Egiptu Ptolomej i u tadašnjoj ostatku Makedonije Kasandar. To su četiri generala koja su podijelila makedonsko Aleksandrovo carstvo posle njegove smrti. I oni će se manje više svi raspasti vremenom, osim Egipta koje je preživjelo 300 godina, a Seleukidsko carstvo, odnosno Perzija, je osvojeno od strane Partije i to je postala buduća Perzijska država. Vidite kako izgleda zanimljivo. Možete, u ovoj igrici možete približiti skroz blizu pa vidjeti kako bi neka luka ili grad izgledao, mada ne baš toliko kreativno urađeno, jako male kuće jedva se mogu prepoznati. Grčka podijeljena u desetke polisa, odnosno gradova, država. Tu je Sparta, meni lično najdraža i većini najdraža. Onda je tu Atena, gore na sjeveru je Makedonija, ono što je ostalo od nje. Igra je smještena 304. godine prije naše ere, što znači svega 20 godina nakon Aleksandrove smrti. A službeno oni su tada koristili, to jest Rimljani oko kojih je smještena igra, su koristili godinu 450. od osnivanja grada. Oni su vjerovali da je grad Rim osnovan, naravno, 753. godine prije naše ere. Zanimljiva je stvar, ovdje ako približite Egipat, možete vidjeti rijeku Nil i piramide pored. Tu je Keopsova, Kefrinova i Mikerinosova piramida. Potom tu grad Aleksandrija kojeg je lično osnovao Aleksandar Veliki. U budućnosti vam spreman jedan video vezan za Aleksandriju. Ako približimo ovamo na zapad, vidimo da je današnja Španija, Portugal, stotine država. Država pod navodnicima, to su uglavnom jedni plemena od par naselja, par gradića, sela, kako već. Vjerovatno su malo kreatori igre uzeli slobodan prikaz nekih područja. Ne možemo mi sigurno znati ko je tačno gdje živio, mora se to malo i nagađati. Ali ovdje znamo sigurno, današnjem Tunisu, grad i država Kartaga. Evo je, to je Kartaga, nije to Kartaga, pardon, evo ovo je Kartaga, današnji Tunis. Poznata je po ovoj luci u obliku slova C koja još uvijek postoji. Možete ući u Google Maps, približiti i vidjet ćete tu luku, još uvijek se vidi. Ne koristi se, samo je ruševina. Ovamo na sjeveru, Francuska je tada poznata pod nazvom Galija. U njoj žive ljudi, plemena koji su razbacani, koji nisu ujedinjeni u jednu državu, njih će Rim tek kasnije osvojiti za nekih 300 godina. Potom imamo današnju Englesku u kojoj žive Kelti, najpoznatiji od tih keltskih naroda je Icenija i Ceni. I upravo će tu jedan od najpoznatijih legendi iz starog svijeta da se rodi, to je priča o Budici koja je bila ratnica koja se borila protiv Rima. Nevjerovatno je pomisliti da je evo, ovo sve, Englesku, Francusku, Španju, Sjevernu Afriku, Balkan, čitava današnja Turska, Bliski Istok, sve to je osvojio Rim. Rim koji u ovo doba, 300 godina prije nove ere, je mala država koja je nastala oko grada Rima na rijeci Tibar u Italiji, evo grada Rim. Dakle, oni su se tek razvili, malo veći su od malog grada. Nisu još zavladali čitavom Italijom, a kamo van Italije, tako da je nevjerovatna količina napretka koju su oni ostvarili. Ovdje možete vidjeti ko vodi Rim ovo vrijeme, to je Publije Semronis Sofus, to je konzul, odnosno rekli bi mi danas predsjednik Rima, jer su oni imali izbore kojima su birali predsjednika. Dalje u Italiji oko Rima su, ovdje na jugu su grčka naselja, Grci koji su došli iz Grčke, osnovali svoje kolonije, koji imao kod mene časove historije, jako dobro znaš šta su kolonije. Najpoznatiji su Sirakuza, naravno, potom imamo tu Apuliju, trebalo bi tu i Tarantem, evo ga Tarantem. Ima još nekoliko bitnih gradova, država koje su se kolektivno zvali Magna Grekija, odnosno Velika Grčka.
Rim će kasnije njih osvojiti, onda će se proširiti na sjever. Ovdje iznad njih su Sabinjani, evo ih ovi zeleni. Sabinjani su poznati inače po otmici Sabinjanki, gdje su Rimljani otjeli njihove žene kako bi mogli da se širi po populaciji. Evo ovdje iznad su Etrurci, koji se nalaze u jednom savezu Etrurija. Etrurci su specifičan narod o kojem ne znamo baš mnogo, ali ono što znamo, znamo da su velikom količinom utjecaja promijenili Rim. Rimljani su uzeli mnogo toga od Etruraca jer su oni bili jako razvijeni kao narod, ali su onda osvojili Etrurce. Čak je nekoliko kraljeva došlo u Rima, u vrijeme Rima iz Etrurije, odnosno bili su Etrurci. Na sjeveru su dalje neki narodi, Kelti, koji su prešli Alpe, tu se naselili. Njemačka današnja uglavnom prazna, uglavnom nema nekih naroda. Tu samo ovdje na sjeveru su plemena Germani, koji će tu ostati slobodni. Rim nikada nije osvojio, nikad nije išao da vlada dalje od rijeke Rajne, evo je ova ovdje rijeka, iako su ulazili sa nekim osvajačkim pohodima u Germaniju, u Njemačku, nikad nisu tu ostali trajno, što im je vjerovatno na kraju bila i najveća greška, radi toga je uništeno to carstvo. A ovdje na sjeveru, u današnjoj Danskoj, Švedskoj, Norveškoj, možete vidjeti neke narode koji će vremenom postati Vikinzi i onda ići u Englesku da nju osvajaju. I tako dalje i tako dalje. Zanimljivo izgleda, igrao sam ovu igru jedno vrijeme, znam je igrati, nije nešto teška, ali nije ni lagana vala. Neću sada pokazivati kako se igra igra, ovo je samo bio jedan odlazak u stari svijet, da vidimo kako je on izgledao otprilike, ko je tu živio i da vidimo Rimljane koji su tada bili najbitniji, ili barem će postati najbitniji, svakako za nas najbitnije, Ilire, naše daleke pretke. Šta se desilo sa Ilirima? Pa njih je Rim osvojio i oni su tokom stoljeća rimske vlasti prihvatili njihov jezik latinski, njihovu kulturu, civilizaciju, religiju i slično. Njihovo vlastito vjerovanje i tradicija su nestali, oni su se potpunosti romanizovali, postali su rimski stanovnici. Albanci danas tvrde da je nešto malo Ilira preživjelo, naselilo su današnjoj Albaniji, da su oni potomci Ilira. To oni mogu tvrditi za sebe, ali naučno to nije dokazano, ne može, teško je to dokazati. A ako su tu bili Iliri, više ih nema. Ko smo mi onda danas? Otkud mi tu? E pa, Slaveni, narod slavenski je došao iz ovog područja, južne Poljske i zapadne Ukrajine. Prešli su rijeke, ove planine Karpate, prešli su rijeku Dunav, ova ovdje rijeka koja nije nešto duga, evo je zapravo, ovo je Dunav, mogli su je napraviti vala širom, ona je zaista šira. I slavenski narodi koji su se tad zvali samo Slaveni su se naselili u ovom području, a onda vremenom kako su se negdje nastanili dobili su misao kako su oni odvojeni od ostalih, pa se onda u Sloveniji rađaju Karantanci, u Hrvatskoj Hrvati, u Bosni Bošnjaci ili Bošnjani kako su se tada zvali, u Srbiji država je Raška, bilo da su Rašani vjerovatno ljudi, u Crnoj Gori Dukljanci i u Makedoniji Makedonci po imenu stare rimske provincije za Makedoniju. Tako da današnji narodi na Balkanu koliko god se ne voljeli potiču iz istog mjesta, pa su se vremenom rastavili. Zato i dalje pričamo istim jezikom na kraju krajeva. Toliko za danas iz Imperatora Rima, nadam se da ste nešto novo naučili. Biće ovakvih prikaza karata svijeta iz nekog perioda još mnogo. Ovakvih igrica ima zaista mnogo i jako su dobre, ja ih lično jako volim. Hvala na gledanju, vidimo se.